Glava 22. Breme dolini viđenja. Što ti je te si sva izišla na krovove? Grade puni vike i vreve, grade veseli. Tvoji pobijeni njesu pobijeni mačem, niti pogiboše u boju. Glavari tvoji uzmakoše svikoliki, povezaše ih strijelci. Što se god nađe tvojih, svi su povezani, ako i pobjegoše daleko. Zato rekoh, prođite me se da plačem gorko. Ne trudite se da me tješite za pogibiju kćeri naroda mojega. Jer je ovo dan muke i potiranja i smetnje od gospoda, gospoda nad vojskama u dolini viđenja, obali će zid i vika će biti do gore. I Elam uze tul s kolima ljudi i s konjicima i cir istače štit. I krasne doline tvoje napuniše se kola i konjici se namjestiše pred vratima. I od Astrije se zastirač Judin i pogledao si u to vrijeme na oružje u kući šumskoj. I vidjeste da je mnogo proloma na gradu Davidovu i sabraste vodu u donjem jezeru. I izbrojiste kuće Jeruzalemske i razvaliste kuće da utvrdite zid. I načiniste jaz među dva zida za vodu iz staroga jezera. Ali ne pogledaste na onoga koji je to učinio i ne obazreste se na onoga koji je to odavna spremio. I zva vas gospoda dvojskama u onaj dan da plačete i ridate i da skubete kose i pripašete kostrijet. A gle, radost i veselje ubijaju goveda, kolju ovce, jedu meso i piju vino govoreći. Jedimo i pijmo jer ćemo sjutra umrijeti. Ali gospod nad vojskama javi im. Neće vam se oprostiti ovo bezakonje do smrti, veli gospod, gospod nad vojskama. Ovako veli gospod, gospod nad vojskama. Idi k onom rizničaru k sobni upravitelju dvorskom i reci mu, šta ćeš ti tu? I ko ti je tu? Te si tu istesao sebi grob? Istesao si grob sebi na visokom mjestu i spremio si sebi stan u kamenu. Evo čovječe, gospod će te baciti daleko i zatrpat će te. Zavitlat će te i hititi kao loptu u zemlju prostranu. Ondje ćeš umrijeti, ondje će biti kola slave tvoje, sramoto domu gospodara svojega. I svrčit ćete s mjesta tvojega i istjerat ćete iz službe tvoje. I u to vrijeme pozvaću slugu svojega Elijacima, sina Helcijina. I obučit ću mu tvoju haljinu i tvojim ću ga pojasom opasati i tvoju ću mu vlast dati u ruke i bit će otac Jeruzalemljanima i domu Judinu. I metnut ću mu ključ od doma Davidova na rame. Kad on otvori, neće nitko zatvoriti. I kad on zatvori, neće nitko otvoriti. I kao klin uglavit ću ga na tvrdu mjestu i bit će prijesto slave domu oca svojega. I o njemu će se vješati sva slava doma oca svojega, sinova i unuka, svakojaki sudovi i najmanji, i čaše i mjehovi. U to vrijeme, veli gospod nad vojskama, pomjerit će se klin uglavljeni na tvrdom mjestu i izvadit će se i pašće, i teža što je na njemu propašće, jer gospod reče.